U futbalskom prvoligašu sa gradskog stadiona itekako mogu da budu zadovoljni organizacijom donatorske večeri, posebno odzivom privrednika koji su izrazili želju da pomognu klub koji postoji već punih 9 decenija i koji je u svojoj bogatoj istoriji doživljavao kako uspone, isto tako i padove. Mi smo izuzetno zadovoljni zato što, pogotovo iz razloga što je i privreda podržala ovaj za nas značajan događaj, nešto što će u stvari dati vjetar u leđa fudbalskom klubu za sve jači i snažniji borac. Kapiten Boris Raspudić optimista je i po pitanju donacija, kao i da će ekipa ekspresno izboriti povratak u Premier ligu BiH. Nadam se da hoće, mislim, treba ovako nešto organizovati. Znamo svi da je borac tako u nekom problemu. Odziv je jako dobar i ja mislim da će ovo sve uspješno se organizovalo. Hoće li po tebi biti uspješna naredna prvoligaška sezona, odnosno hoće li borac odmah se vratiti u elitu BiH? Pa to su naše ambicije, mislim da i zaslužujemo da igramo Premier ligu BiH, ali to sad zavisi od ovog prijelaznog perioda koga ćemo dovesti od igrača i mislim da imamo najviše šanse, ali ne treba ni podcijeniti ove ostale ekipe. Direktor tvornice obuće Bema Marinko Mićević naglasio je kako se rado odazvao na ovaj skup, dodavši kako borac prije svega mora sam se pomoći. Borac mora pomoći prvo samo sebi, ja mislim prije svega, evo njihovo rukovodstvo. Ja sam uložio i prigovor što zabranim da klupa igra ovdje svoje utakmice. Ovo nije njihova čačevina, ovo je gradski stadion, tako da i to možda jedan od revolta što narod još uvijek nije nakon došao ovdje. Već su na sebe natovali da se dodvore nekim ljudima, natovali su veći broj ljudi protiv sebe. Tako da to nije u redu, ja sam došao ovdje, ne zbog njih, došao sam ovdje zbog borca. Borac je ovdje stariji od njih i od nas sviju, da vidimo da pomognemo. Uspješni privrednik smatra kako je rješenje borčevih problema u privatizaciji. Samo dolaskom privatizacije, dolaskom, ja sam predlagao da grad dadne nekom strancu, bilo kome, stadion na 100 godina na korištenje. Da stadion bude njegov, s tim da borac mora biti među prva tri tima u BiH, najmanje. Dok je ovako borac niči, dok ljud dovede igrače, dok varaju sa njima nekakve cijene astronomske, bez pokrića, koji ne uđu u polusezone, u utakmicu uopšte, imaju velike plate, već je dva puta platnog ja koji ima privred, nema ništa od borca. Od 1. jula tekuće godine krenut će se i sa prodajom sezonskih karata po cijeni od 30 maraka.